Veliki pozdrav, dragi ljudi. Današnja mala tema je pitanje zašto je u razvoju nove poslovne ideje dobro ići malim koracima. To je naime način koji predlaže design thinking metodologija, znači metodologija koju koristimo u razvoju uglavnom digitalnih, ali i analognih proizvoda. Jer zapravo svaka nova ideja ona traži naš veliki angažman. Znači svaki puta kad imamo neku novu poslovnu ideju moramo za njezinu razradu i izradu, zapravo provođenje u život, odvojiti i vrijeme i prostor i novac i različitu vrstu sredstava. I ako to napravimo odjednom nećemo biti sigurni da li je to što smo napravili tržištu uopće potrebno, da li daje odgovarajući rezultat i da li to nešto naši klijenti, naši kupci uopće trebaju u smislu da bi ih išli kupiti. Zbog toga je prijedlog da se zapravo nova ideja provodi u stvarnost preko nekoliko malih koraka, nekoliko interacija. Znači da se napravi jedna cjelina, da se napravi neka gruba skica ideje i da sa tom grupom skicom izađemo u svijet, pronađemo na neki odgovarajući način naše buduće klijente, buduće korisnike, pokupimo feedback, vidimo kakav rezultat naša ideja daje i nakon toga se vratimo u naš kreativni laboratorij i nastavimo raditi uključujući te podatke koje smo dobili. I tako nekoliko puta dok ne razradimo ideju do kraja i dok ne dobijemo kompletnu povratnu informaciju i ne budemo apsolutno sigurni da to što želimo staviti na tržište, taj naš novi proizvod, naša nova usluga, da je točno ono što našem klijentu treba da bi riješila neki njegov problem.